na susret? Pa gledajte, bila nam je jako bitna utakmica nakon ovog niza što smo imali negativnoga. Sigurno smo željeli pobijediti utakmicu. Mislim da smo prvo vrijeme u polju jako dobro odigrali. Sigurno najbolje poluvrijeme ove godine sa novom ekipom. Međutim, fali nam taj killer u završnici. Imali smo jednu vrhunsku šansu sa Čužom koji nije pogodio. U drugom poluvremenu Istra je bolje otvorila, imala je nekoliko tih kontri što smo se mi pribojavali i na kraju možemo biti, mislim da je realna podjela bodova. S druge strane, već govorimo, dakle, jednostavno fali nam kvalitete prema naprijed, previše smo igrače izgubili i bit će sigurno mučenje ove sezone ako ne reagiramo i ne dovedemo sigurno 2 do 3 kvalitetna igrača prema naprijed. Sigurno velika stvar za nas i da će svojim iskustvom i kvalitetom nama pomoći. Međutim, ponavljam, prioritet su nam u ovom trenutku baš napadači i ako želimo se priključiti gornjem dijelu tablice, morat ćemo reagirati. S obzirom da je Gaj Mače u posljednjoj utakmici kupa postavio veliki rekord u tom natjecanju, 20:2, kako gledate na taj susret, a onda i nakon toga gostovanje u Gradskom vrtu protiv Osijeka? Pa naravno da ćemo se maksimalno ozbiljno pripremiti za svaku utakmicu, pa tako i utakmicu protiv trećoligaša koju ćemo shvatiti jako ozbiljno i nadamo se naravno prolasku u sljedeće kolo i imamo dovoljno vremena za pripremu za Osijek. Hvala vam puno. Hvala vama.